Mišljala o tome koji su to primjeri dobre prakse, evo jedan od sam čula da tvrtka što se tiče inovacija istraživanja, tvrtka Docking ima namjeru proizvoditi vodik od mulja s pročistača. Vi znate da je kod pročistača naš veliki problem, da još uvijek ne znamo gdje bi ga zbrinuli na pravilni način. I to su neke istraživanja koje treba poticati jer zapravo rješava jedan konkretan problem. Onda vjerojatno ste svi čuli za primjere otoka Krka i 7 jedinica lokalne samouprave koje su prihvatili na čelu nula otpada, zero waste. Jako su predani tome, odvojeno prikupljeno otpada, imaju jako dobre rezultate, ali ono što recimo je vrlo zanimljivo je što se njima komunalna poduzeća nisu dostavila samo na odvojeno prikupljeno, nego i na zbrinjavanju odvojeno prikupljeno otpada, što mislim da veliki broj jedinica lokalne, odnosno komunalne poduzeća jedinica lokalne samouprave nedostaje ta inicijativa da se potrude da tu sirovinu prodaju, ali ne samo da plaćaju da bi se ona uzimala, pa tako recimo imamo primjer preuzimanja otpadne gume. Oni su našli kupca u Sloveniji koji te otpadne gume proizvode izolaciju. Zatim imamo Palama koji je danas dobiti jedna od nagrada koji su smjerije skinuli ugrožene vrste sa jugo cenove crvene liste za ugrožene prsta, ranu sapljansku sapljansku prsa. Jedan primjer je četvrtka koja postoji u Hrvatskoj, nije Hrvatska, to je IKEA koji je odnosno primjer kružne ekonomije, preuzima stari namještaj, navlja ga i potom ga prodaje po nižem cijenu. To je recimo nešto na razinu od tih dobrih primjera. Sigurna sam da ih ima još, pa dovoljilo da čujemo iz publike za druge primjere dobre prakse, a što se tiče loših praksi ne bi završili Hvala vam. Kažem, molim od svakog od vas prilično koncizne odgovore, kako nas postavili što više da vremena za internet. Možemo reći na vaše pitanje za gospođu Babić. Čuli smo da je WWF objavio nedavno o Levin Plant Report za koji su nalazi tog izveštaja i kakva ona implikacija ima za nas, pogotovo na mi smo taj izveštaj predstavili nekaj prije mjesec dana i mi smo da smo bili ključni na vas već dalje više poznati, bar u ovoj ta brojka od 69% zapravo smanjenja jedinih i životinskih vrsta se sada poveća na 73% na 73% jedinih životinskih svijeta nakon gotovih 50 godina je izumrlo. Taj nalaz između ostalog govori koji su možda neki najveći ključni sektori koji utječu na smanjenje bioraznolikosti, poljoprivreda, zbog zapravo velike deforestacije, potrebe za stvaranje poljoprivrednih površina, ove klasične, već uvijek poljoprivredne korake za rasprostranjenja. Zatim nekakav razvoj infrastrukture, energetika, još uvijek financiranje možda onih djelatnosti koje su zapravo izbliže štete. Međutim, evo da i ja na neki način pokušam dati malo dobre primjere zapravo završiti i nekako da smo vam pričati o tom izvještaju ne samo šta je sve loše, koje su neke mogućnosti, kako zapravo zajednički ipak možemo doprinijeti početku i pokušaj rješavanja ovih problema. Na ovom segmentom koku u Kolumbiji WWF je na svjetskoj razini sa Europskom investicijskom bankom potpisao jedan veliki sporazum zapravo o financiranju rješenja temeljnih na prirodi i slatkovodnim sustavima, dakle na području rijeka, što je iznimno važno ako vidimo ovaj podatak da je još uvijek svega su nam izpoznati koliko za slatkovodnih sustava zapravo u energetskoj zaštite, a ciljeve koje smo se zadali su da budu 30%. Gospođa Radojčić je spomenula primjer se radio sa Valmarom, WWF Agro je baš radio sa Valmarom ovdje u Hrvatskoj na tom skidanju ljudi zaštićene prirodne vrste se okolo pandemije, a išli smo i korak dalje. Sada se radi sa zapravo povezivanjem valova sa malim ribarskim zajednicama koje love ribu, tako da na neki način stvaramo tu vezu između održivosti poslovanja velikih sustava, ali i održivosti života zajednica koje zapravo žive u suživotu s prirodom, koje imaju prirodne resurse.
jedno važno. Globalno razredni osim ovoga što je spomenuto vezano uz proizvodnje ribe, da je postoji još neki projekti problema, to je taj svesni, znači što je sve recimo potresnim lancima, jedna je startala jedna globalna suradnja sa Lidlom, na prolazi ljude u organizaciji, neki drugi zapravo propisima koji su izuzetno važni. Tako da negdje, čini se da je stvarno moguće i malim koracima, ali može nekim većim stvarima za pomoć temu da je pozitivno ne. Ono što bih još samo htjela reći, vezano malo dijelo iz izvješća, jedan od ključnih znači sektora koji sigurno treba globalno u narednim godinama, jest to na primjer da je samo da smo vremena ono možda i nekako novog projekta, to bi smo i ovdje počeli raditi u suradnji sa gradom Zagrebom, a to je ta transformacija zapravo gradskih vrtova u neka područja transformativnih prehrambenih sustava za širu zajednicu. I jedno vjerujemo da to naravno ne moramo u idući projekt raditi, ćemo zapravo tako pokušati neki proširiti i na neke druge gradove u Hrvatskoj i vjerujemo da će to biti prostor za stvarno za lokalne zajednice, makar lokalne politike, da tako ne zove nečeo, a onda i imaju klinike, to je neki zapravo jedan od transformacije tako i prehrambenih sustava. Yeah.